skupa pozdravim i zaželim vam ugodnu trenutku ovdje u ovoj našoj. Meni je danas osobita čast i zadovoljstvo da ovdje među nama mogu pozdraviti i naše mikrofonije. Oni su tu. To su ljudi koji su iz ove škole jedan cijeli niz godina zajedno sa generacijama učenika koje su odlazile upućivali Biosek. Jedno je nedvojbeno. Onda kad iz ove škole odlazi generacija učenika, onda s njima odlazi i djelić njihovih učitelja. Ovdje su oni koji su iz ove škole otpremili, ispratili jedan cijeli niz generacija i sa svakom od njih upućivali dio sebe. Pa su oni, htjeli mi to ili ne, u ovoj školi, u ovu školu, u generacije učenika koje su iz nje otišle, ugradili, ja bih rekao, najveći dio sebe. Iskustvo koje su oni prenosili na nas, svoje mlađe kolege, nama je nedvojbeno dragocjeno. I stoga ja nemam druge nego svima njima izraziti jednu iskrenu zahvalnost u ime svih učenika koji su iz ove škole ispred njih otišli i u ime svih njihovih mladih kolega među kojima sam i ja. Hvala lijepo. Pozdravljam ove starije, da tako kažem, da se ne bi ljutio niko, ali koji su prije otišli u mirovinu, a to su gospođa Tereza, pa vas molim da mi kažem, evo da vam uručim vaš. Marija Franinkovska-Filipović.
Hvala vam veoma. Vraćao meni sada. Vi sami vidite da svi naši televizi, sticaj okolnosti nisu mogli biti tu. Mi ćemo se potruditi naći načina da ovo što smo namijenili imaju. A sada, gospodo, izvolite da vas uđite se ovo gospodin Mario. Dragi učitelji i mladi i stari. U naše doba, kada je bila gospođa Sušan, učiteljica, tri su čovjeka u Opuzenu, a ne samo u Opuzenu, nego u čitavoj Hrvatskoj bila važna u jednom mjestu. To je načelnik, učitelj i župan. Ja vas molim, vratimo tu tradiciju da učitelj i župnik sa načelnikom budu glavne osobe u našem mjestu. O vama ovisi sve. Ja vas molim, vi koji ste umirovljenici, jer ja sam isto umirovljenik, nemojte stati. Dok ste živi, vi morate raditi. Ako ništa drugo, riječju i savjetom. Jer ovi mladi to od vas traže. Eto, sa tim riječima, u ime poglavarstva, to mi je dužnost kao pročelnika za kulturu, da vas pozdravim, da vam čestitam i da vam zaželim plodan rad. Hvala.